svi znamo tko je ovo. Vrhovni vođa Sjeverne Koreje. No, da li znate tko je ovo? To je aktualni predsjednik Južne Koreje. On je u svojoj predizbornoj kampanji koristio novi način promocije, video igre. Da budem precizan, mape iz video igre StarCraft. Kao što možete vidjeti, na mapama je ispisano njegovo ime, ali na korejskom. Nadasve, inovativan način samopromocije, čak i za Južnu Koreju. Ono što morate znati o Južnoj Koreji je da je njima StarCraft jedna od vodećih titula elektroničkog sporta i praktički drugi nacionalni sport. Prvi je ipak taekwondo. No, nije samo da se Južnokorejanci igraju. Imamo 2 milijarde gamera na svijetu. Znate li vi koja je njihova prosječna dob? 35 godina. To više nisu djeca, kako se gameri inače percipiraju, već ljudi koji imaju djecu. I ne samo to. Imamo veliki porast ženske populacije koja igra video igre. Čak 43% svih gamera su žene, da cure. To uključuje sve one igre koje igrate i na mobitelu i na društvenim mrežama. I ja sam gamer. A kao klincu, jedini cilj mi je bio igrati video igre. To sam znao raditi i po 12 sati na dan. Ne biste vjerovali, razvio sam određene vještine koje dan danas koristim. Jedna od njih je i tehnika pregovaranja. Kako ćete točno nagovoriti roditelje da vam daju da toliko dugo igrate, ako mediji percipiraju gaming samo u negativnom obliku? Teško, vjerujte mi, jako teško. No to nije ništa čudno. Prema game dizajnerici Jane McGonigal, koja je bila proglašena jednom od najutjecajnijih gamerica na svijetu, točnije game dizajnerica, ona je proračunala da smo igrali 3 milijarde sati tjedno. No 7 godina kasnije, gamera je sve više, a ne sve manje. Sada smo bliže brojci od 10 milijarda sati. Ako taj broj pretvorimo u godine, mi na tjednoj bazi igramo 1 milijon i 140 tisuća godina na tjednoj bazi. No nije samo da se mi igramo, mi gledamo i druge kako oni igraju. Ovo je svjetsko prvenstvo iz igre League of Legends, koju u areni uživo gleda 20 tisuća ljudi, a preko interneta još 43 miliona. Nagrada je bila 5 miliona dolara. To nije najviše nagrada. U igri Dota 2 nagrada je bila vrtoglavih 20 miliona dolara. A prije 2 godine, 15-godišnji Pakistanac sa svojim timom osvojio je takav turnir i odnio doma 2 miliona. Pa vi recite da vam igre ne mogu promijeniti život. Dobrodošli u svijet e-sporta ili elektroničkog sporta. To je natjecanje u videoigarama. Ovaj svijet se razvija takvom rapidnom brzinom da se grade stadioni isključivo za njega. Zamislite, dođete u novi grad. Vlada totalna euforija. 50 tisuća ljudi ide prema stadionu. I onda shvatite da ti ljudi idu gledat klince kako igraju igrice. Top brendovi su to prepoznali. Jedan od njih je Coca-Cola, koja redovito sponzorira turnire. No uz Coca-Colu, tu je Red Bull, Nissan, Audi, tehnološki divovi kao Microsoft, Google, Intel. Svi oni sponzoriraju ili timove ili velike turnire. Što možete vidjeti, Coca-Colin menadžer je prikazao koliko im je gaming populacija zapravo važna. Imajte na umu da je ona uglavnom sastavljena od milenija, skupine do koje je marketički teško doprijeti. Ta skupina ne reagira na klasične kanale. Njima je potrebno nešto što će im zadržati pažnju. A brendovi upravo to vide u e-sportu. To je potaknulo i velike nogometne košarkaške klubove da naprave svoje timove. Nogometni klub Roma ima partnerstvo sa e-sport klubom Fenetikom. Sada se njihov tim natječe u turniru protiv Valencije, Wolfsburga, Manchester City-a i ostalih velikana. Samo ne u nogometu. Ni naša regija ne zaostaje. Košarkaški klub Partizan
osnovao je svoj prvi eSport tim, a vjerujem da ćemo uskoro vidjeti i naše klubove kako idu tim korakom. I nisu to samo klubovi, biznismeni, profesionalni sportaši, DJ-evi, svi oni ulaze u ovaj svijet. Shaquille O'Neal ima svoj tim, a DJ Steve Aoki ga je kupio prošle godine. Trenutačno je oko 15.000 profesionalnih e-sport igrača na svijetu. Cijene transfera između klubova već sada dostižu astronomske iznose. No, nije samo da se klubovi bore za njih, već i sveučilišta, davajući im pozamašne stipendije kako bi ih predstavljali na najvećim ligama u svijetu. Znate, ja sam kao klinac razmišljao postati profesionalac. Što ne bi bilo super, putovati svijetom, igrati igrice i još tome zaraditi toliko da si uvijek možete kupovati najbolju opremu. I ne samo to, ko će vam što prigovoriti koliko igrate na dan kad vam je to posao? Zvučalo je fantastično. No jedini problem, malo prerano. E-sport je ušao na sva vrata tek unazad nekoliko godina. Danas je sasvim normalno da djeca imaju takve snove. Što vi mislite? Koliki postotak danas djece gleda ovo? Gleda e-sport i vidi nešto u njemu. Ne biste vjerovali, ali skoro svaki treći dječak i skoro svaka šesta curica odlazi na YouTube ili Twitch i gleda to. Što se tiče mene, radim to isto, no nažalost, malo sam prestar i nisam otišao u tom smjeru. Ipak sam izabrao fakultet i kao većina nas, igra kao igra je postala samo oblik zabave, a ne posao. Ono što radimo na fakultetu, i biramo što ćemo nakon njega, točnije za vrijeme njega. Planiramo svoje prve poslovne korake. Moj planirani korak je bio consulting management, a pripremajući se za njega, otkrio sam riječ startup. Znao sam što je to, no nisam obratio previše pažnje. Tek igrom slučaja sam vidio da se organizira natjecanje i htio sam se okušati u tome. No ono je upravo završilo, a ja nisam imao strpljenja čekati sljedeću godinu da se prijavim. Sam počeo razmišljati o startupu, o ideji. Koji problem riješiti? Kako? Zašto baš taj problem? Počeo sam mahnito čitati knjige o startupovima. Dok mi nije sinulo, ja sam gamer. Većina mojih prijatelja su gameri. Zašto rješavati probleme u industriji o kojoj ne znate ništa? Riješit ćemo problem u gamingu. Većina gamera igra igre, no ne zarade novce od toga. Da pače, sretni su ako ih ni ne potroše. Pa idemo onda napraviti platformu na kojoj će oni moći doći, igrati se i zaraditi novce. Tu sam već bio toliko opsjednut idejom da se to napravi. To mi je postao primarni fokus. Kakav faks, kakav posao, samo to, od jutra do mraka. Prestao sam igrati igre, počeo sam istraživati koje igre staviti na platformu. Totalni šok je bio jer sam sa tehničkog fakulteta, a odjedan potpišem biznis planove. Facebook marketing, customer acquisition cost, čitam pravo, apsolutno sve. No u ove 3 godine prošao sam 2 startup akceleratora, dobio investicije, proputovao Europu, išao u Afriku, poznao fenomenalne ljude i shvatio nešto. Da igre nisu samo igre, nego da i one mogu biti posao. Ne samo posao, nego vi, mi, možemo biti oni koji će definirati budućnost jedne cijele nove industrije. Sport je danas najvažnija sporedna stvar na svijetu. Zamislite ga sada u malo drugačijem obliku. Činjenica je da će e-sport biti uvršten na azijske igre 2022. A azijske igre su najveći sportski spektakl na svijetu nakon olimpijskih. Sa 10.000 sportaša iz 45 nacija. A korak nakon njih? Olimpijske. A ni olimpijske igre nisu samo igre. Pa zašto i vaš posao ne bi bio igra, a ne samo posao? Možda je baš vaša nova prilika u e-sportu. Pridružite mi se i pomozite definirati budućnost novoga sporta. Hvala vam.